Mali Lošinj najveće je mjesto na hrvatskim otocima. Jedna je to od najstarijih destinacija za liječenje bronhitisa i astme. Dobar zrak i ljepotu krajolika odavno su otkrili bogati putnici iz cijele Europe. Još su za vrijeme Austro-Ugarske ondje počeli graditi vile. Cijeli otok Lošinj poput velikoga vrta. Eterično, ljekovito bilje kamo god krenuli i gdje god zastali ispunit će vas lijepi mirisi i boje. Usred mjesta ljudskom je rukom napravljen vrt u kojem se na jednome mjestu uzgaja većina bilja koje je inače razasuto posvuda. Mirta, smilje, buhač, origano. Tu posjetitelji mogu kušati darove čiste prirode, med, liker od limuna i naranče, razne začine. I jedinstven lošinjski čaj od šipka, kadulje i eukaliptusa. Ovdje se redovito održavaju i radionice na kojima djeca u praksi upoznaju biljke, njihova svojstva i primjenu. Radeći kao turistički vodič i animator, uvijek su me gosti pitali šta je ovo, šta je ono, i tako je sinu, krenula ta ideja. A kao dijete, kad sam išla s roditeljima brati šparoge ili kad smo išli na drva ili tako po šumi, uvijek kad bi došao doma mirisao si na sve trave i odatle i miris, znači dragi mirisi Lošinja i boje prekrasne. U takvom zdravom okružju mogu živjeti i životinje koje bi drugdje teško opstale. Među njima je i macaklin, vrsta guštera koji živi po kućama, a noću izlazi iz krovišta u lovu na komarce i ostale kukce. Dugo su ga ljudi pogrešno smatrali otrovnim i opasnim. Sve dok 2003. tada 10-godišnji Jakov, dobar poznavatelj gmazova, nije krenuo u akciju. Želio je upozoriti ljude da je macaklin dobar i koristan. Pisao je, radio plakate, posvuda bacao aviončiće s porukom "Čuvajte macakline". Ljudi su prije ubijali macakline, čim ga vide, a sada jednostavno nema nikakvih predrasuda, već je postao, ajmo reći, neka maskota Maloga Lošinja. Zahvaljujući Jakovu, mali noćni gušter postao je zaštićena vrsta. Dobitnik mnogih priznanja redovito drži predavanja po cijeloj Jadranskoj obali i ide na ekološka natjecanja od Amerike do Japana. Danas, 17-godišnjak, razmišlja o studiju biologije i priprema novi projekt, Leptirov vrt, sastavljen od biljaka koje privlače leptire. A takvih ima na pretek, usred sveg onog zdravog lošinjskog raslinja.